Zdravo svima, u današnjem klipu ću vam pokazati naše ukuse, kako su zapakovani i kako možete vidjeti da su originalno pakovani. A ovako ukusi, kad se otvori kutija, unutra imaju još jednu kesu gdje su zapakovani, koji drže svežinu ukusa. Ovo je novi dizajn od ovakve, u njihovom originalnom pakovanju. Na poleđenim pozadini imate dekoraciju. Što se tiče Amy Gold ukusa, oni su također ovako zapakovani u kesi. Unutra se nalazi još jedna kesa koji stoji ovako ukus i drži svežinu. To ovako izgleda. I također pozadini imate ovako dekoraciju ukusa. Alpha Hair ukusi za nogile su zatvoreni sa svih strana sa folijom. Unutar kutije se nalazi još jedna kutijica i nalazi se folija koja također drži svežinu ukusa. Pozadini također imate ovako dekoraciju da vidite da je original pakovanje. Što se tiče Ice Rocks, bez nikotinskih ukusa, mi pozadini također imaju ovako dekoraciju i kada otvorite kutijicu imate još jednu foliju koja drži svežinu ukusa. Oni su bez nikotinski i jako su dobri. Jedan od glavnih razloga zašto vam pokazujemo ova originalna pakovanja je da znate da su svi naši proizvodi original i da znate da treba kupujete prave stvari. Hvala puno.